Šokiran sam nakon ovog izlaganja kolegice iz redova HDZ-a koja je kao i u više navrata ovdje u Hrvatskom saboru zapravo odvjetnica banaka, financijskih institucija. Sasvim je jasno i svi hrvatski građani znaju koliko su se banke u svim krizama koje su nas zadesile zapravo koristile, kako su dobro prošle, a kako su nastradali najnezaštićeniji u našem društvu. Koliko je hrvatskih građana, gospođo Perić, ovršeno, koliko ih je blokirano, koliko ih je bilo u problemima zbog švicarca, koliko će ih tek doći u probleme. I da vi ovdje s ove govornice, umjesto da pričate o tim ljudima, o njihovim sudbinama, vi stajete u obranu banaka. Ovo vaše izlaganje mora nas sve jako zabrinuti i pokazuje zapravo da ova vlada nema nikakve namjere obvezati banke na moratori, na kredite i na kamate. Ne mogu oni u ovoj krizi ostvarivati ekstra profit preko leđa hrvatskih građana i to onih koji su ovom društvu najnezaštićenijih i MOST će se tome oštro suprotstaviti koliko god to vama bilo krivo. Vi gledate vjerojatno samo neke svoje buduće angažmane, vi vrlo vjerojatno gledate neke svoje buduće povoljne kredite, vi gledate kako će na vas gledati bankari i banke, a mene zanima kako me gledaju hrvatski građani. Ja želim pred njima biti čistog obraza nakon ovoga svega. A vi štitite i dalje banke, a mi ćemo štititi hrvatske građane i za njih ćemo se boriti i zato smo prvo ovdje govorili o njima i molili smo vas da ne idemo na uskrsnu stanku dok se ne donesu ti zakonski prijedlozi i ovaj o kojem raspravljamo danas, ali i zakon koji bismo ne molili banke. Ja neću kao Zoran Milanović moliti banke. Ja želim obvezati zakonom banke. Ovo je hrvatska država, ovo je država hrvatskog naroda i hrvatski državnici i političari ne trebaju nikoga moliti ni pred bilo kim klečati. Ja odgovaram jedino hrvatskom narodu i jedino za njega ću se boriti, a vi se i dalje borite za banke, a ja se nadam da će hrvatski građani progledati.